kad smo išli od problema i nevolja, kako doživljavate prelazak Fortenove u ruke oligarha bliskog Orbanu? Vjerujete li da je to stvarno promjena vlasništva i brinuli li ste sve iz perspektive Slavonije? Prva stvar koju, kako bi umirio situaciju, moram naglasiti, dakle, osim oko 1500 hektara, sva druga, što je jako mala zemlja, s obzirom kojom koncern raspolaže, sva druga zemlja je u vlasništvu Republike Hrvatske. Pod višegodišnjim zakupima, najvećem dijelu, ali u vlasništvu Republike Hrvatske. Tako da tu to naprosto raščistimo, niko nam zemlju ne može odnijeti i niko na kraju krajeva u normalnoj sređenoj državi ne može odnijeti ni žito ako mu ne date. S druge strane, jednako kao po pitanju kad su krenile etiketiranja novog ministra da je ruski čovjek, ne želim biti ulica, ne želim ljude etiketirati, vjerujem u hrvatsku državu i u hrvatske službe, radite svoj posao. Vodite računa o strateškim interesima, vodite računa tko nam ulazi u strukturu strateških tvrtki, to vam je posao. Vjerujem... Zašto mislite da je etiketiranje napisno čovjek blizak Orbanu, poslovnim odnosima s Orbanom i Zetom? Ne, mislim... Znamo kako su u Mađarskoj velike kompanije povezane s vlašom. Nismo se razumjeli, govorio sam o ministru, novom ministru, jel? Ne o vlasniku ovom. Da. Brine li vas to što... Je li nekako ulazi, s obzirom na iskustva ovog poslovanja u Mađarskoj, način na koji tamo velike kompanije posluju, brinu li vas to? Reći ću vam ovako, sve što ugrožava nacionalnu sigurnost, snagu Hrvatske me brine. Ali, ponovit ću, ne možemo ja i vi biti u svakom segmentu i svakoj sferi, svakoj pori društvenog života, postoje agencije i sustavi koji bi o tome trebali brinuti. Ja se nadam i siguran sam da SOA radi svoj posao. Ako ne radi, ponovit ću, odgovornost na stol, postavke na stol. Sve drugo, razgovor izvan tih okvira su izlišni, suvišni, podsjećaju na neka stara vremena, ne želim tako funkcionirati. Od dvojbe koje iznosite su vrlo realne, da pače, gdje, sklon sam i sam pomisliti gdje ima dima, ima i vatre, ali dakle u konkretnom slučaju ne postoje. Danas ja ne raspolažem podacima koji bi mi govorili u ovom smjeru da trebamo upret prstom i reći da ovo je prijetnja Hrvatskoj državi, brišite to. Da, kad budem imao, evo me pred vama i idemo to komunicirati.